Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 časa preminulo 5 pacijenata. Na teritoriji Zlatiborskog okruga COVID-19 potvrđen kod 226 lica. Situacija sa pandemijom na području Požege je delimično pogoršana, ali i dalje stabilna, konstatovano na sednici štaba za vanredne situacije. U Čačku obeležen početak kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Javno-komunalno preduzeće Bioktoš i grad Užice nastavljaju ozelenjavanje površina. U četvrtak ujutru slab mraz i magla, na planinama sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Maksimalna temperatura do 12 stepeni u sunčanim predelima, a u maglovitim oblastima do 6 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, pratite Glasnik na programu regionalne televizije LAV. Na početku ste čuli najvažnije vesti za sredu 25. novembar. Ja sam Nebojša Jovanović. Jutros je u Beogradu na kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović od posledica koronavirusa preminuo naš kolega, prijatelj i saradnik Miloš Lukić. Miloš Lukić rođen je 14. oktobra 1985. godine u Čačku, gde je završio osnovnu i srednju školu. 2009. godine dobija zvanje diplomiranog žurnaliste. Pre završetka fakulteta počeo je da radi na televiziji Galaksija 32, gde je istekao prva profesionalna iskustva. Nakon toga u Beogradu je dugo radio za agenciju Fonet, za koju je izveštavao iz svetskih i evropskih metropola, a potom se vratio u Čačak i zaposlio u Glasu Zapadne Srbije. U novembru 2018. godine otvara novinsku agenciju MNA, sa kojom je uspešno radio. Sarađivao je i radio za BTV, Agro Karavan, sarađivao je sa televizijom Telemark, portalima Oz Pres, Morava Info. Miloš Lukić bio je i saradnik televizije LAV plus i pamtit ćemo ga kao divnu kolegu koji je uvek bio spreman da pomogne profesionalno i privatno. Vreme i mesto sahrane kao i komemoracije bit će naknadno saopšteni. U Srbiji je u poslednje 24 sata zabeležen rekordan broj novozaraženih i preminulih od koronavirusa, kao i najveći broj testiranih u jednom danu. Prema podacima Ministarstva zdravlja, registrovano je 7579 novih slučajeva, a preminula je 41 osoba. Od poslednjeg preseka testirana je 22.231 osoba. Hospitalizovano je 6.597 pacijenata, od kojih su 223 na respiratoru, 2 manje nego juče. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminulo je 5 pacijenata. Borbu sa bolešću izgubili su DM 76 godina, ĐM 64 godine i PM 68 godina, svi iz Čačka, kao i VN 63 godine iz Lučana i GM 80 godina iz Gornjeg Milanovca. U trećem talasu korona epidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 38 osoba, od kojih je 26 iz Čačka. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice trenutno je hospitalizovano 196 pacijenata, jedan više nego juče u isto vreme. U protekla 24 sata primljena su 23 pacijenta sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom. Bilo je 12 otpusta na kućno lečenje, a 5 ih je prebačeno u plavu halu u Atenici. U respiratornom centru smešteno je 20 najtežih bolesnika. 11 pacijenata sa izrazito teškom kliničkom slikom priključeno je na mehaničku ventilaciju. U prijemno-trijažnoj ambulanti Čačanske bolnice juče je bilo 236 pregleda, od čega 161 prvi. U poslednjih 24 sata na teritoriji Zlatiborskog okruga COVID-19 je potvrđen kod 226 lica. Užice 56, Tarilje 33, Priboj 27, Bajina Bašta 26, Požega 25, Prijepolje 20, Sjenica 15, Nova Varoš 10, Kosjerić i Čajetina po 7. Situacija sa pandemijom na području Požeške opštine je posljednjih nekoliko dana pogoršana, ali i dalje stabilna. Konstatovano je danas na sednici gradskog, odnosno opštinskog štaba za vanredne situacije. Da bi se situacija i dalje držala pod kontrolom, ali i poboljšavala, sa štaba je upućen apel da se svi koji sumnjaju na zarazu virusom COVID-19 odmah jave isključivo u COVID ambulante. Povodom pogoršanja epidemiološke situacije u Srbiji, ali u isto vreme i u Požegi, održana je sednica štaba za vanredne situacije opštine Požega. Prema podacima iz Požeškog doma zdravlja i bolnice u Požegi, situacija je u odnosu na prošlu sedmicu dodatno pogoršana, ali je i dalje pod kontrolom. Zbog toga su gotovo popunjeni bolnički kapaciteti u Požeškoj bolnici na Savincu, rekla je članovima štaba upravnica bolnice doktorka Jelena Milićević, koja je ujedno i član štaba za vanredne situacije. Trenutno bolnica Požega hospitalizuje 66 pacijenata, a naš kapacitet je 70. Što se tiče kliničkih slika, za sada je to srednje teška klinička slika, ali da se naši građane zanosi da je to svi za lakšim, da će lakše proći. Imamo samo jednu pacijentkinju koja nam je malo teže i nalazi se na tom takozvanom neinvazivnom ventilatoru, odnosno na povećanom protoku kiselnika, što je olakšava disanje. Što se tiče starostne strukture, to su uglavnom pacijenti imamo od 40 godina pa najviše i uglavnom dominiraju muškarci. Neki odnose čak 70:30. Poslednjih nekoliko dana je u Požegi registrovano i nekoliko učenika osnovnih i srednjih škola i na štabu je bilo reči o tome da oni ili koje to sve još grupe mogu da budu rizični i na šta ljudi narednih dana da obrate pažnju da bi izbegli neki gori scenariju. Što se tiče tih kontakata, ono što možemo primetiti u mojoj bolnici, da su to uglavnom porodične. Za sada su gotovo po cijele porodice obolele. Sad, da li su učenici bili ti koji su doneli ove starijima, ne bih ulazila sad ovog puta u to, ali da treba da se obrati pažnja upravo na ta porodična okupljanja. Porode sada idu slave, proslave, rođendan, 18. nikako zaista, zato što se pokazalo da upak nekom, da kažem, analizom dođemo da su stvari bili na tim porodičnim okupljanjima, pa neka pokušaju da izbegnu koliko to moguće. Tako se prema dostupnim podacima o putevima i načinima zaraze zaključuje da u Požegi nije rasprostranjena masovna zaraza, već gotovo isključivo u porodičnim i sličnim bliskim kontaktima, pa se zbog toga situacija drži pod kontrolom. Međutim, to ne znači da treba da se opuštamo, upozoravaju u prvom redu lekari, već da se treba, u slučaju sumnje na zarazu, što pre javiti nadležnim službama, pa će i lečenje biti i brže i efikasnije. Baš izričito da se pacijenti jave odmah, ali u COVID ambulante, nikako da se ne javljaju nekim alternativnim načinim lečenja, pokušavaju, zato što se posle kliničke slike jako zakomplikuju. Negde smo primetili da neki 8. dan je kritičan i ukoliko vi budete dobro nekih 3-4 dana i vi mislite proći ćete, ali takva pogoršanja nastaju negde između 7. i 8. dana, tako da stvarno apelujem na građane da se odmah po primetnju prvih simptoma jave u COVID ambulante, isključivo u COVID ambulante, zato što je to jedini pravi način. Tu se vrši procena za dalje, radi se obavezno rentgenski snimak, antigensko za sada testiranje i laboratorija. Posle toga lekari COVID ambulante procenjuju da li neko je za infektologa ili može kući. Pacijenti sa upalama pluća se hospitalizuju kod nas na odeljenju. Nešto što je novije, možda da objasnimo našim građanima, je taj antigenski test koji je dosta nama sad kao brzo dostupan i možemo da odmah pacijente selektujemo i na kraj na pravi način lečimo. Molim građane da se na vreme javljaju da ne bi bilo težih kliničkih slika. Pored ovoga, svi članovi štaba su se saglasili da se dodatno apeluje na poštovanje svih propisanih mera, u prvom redu držanja fizičke distance i nošenja zaštitnih maski, koje su jednostavan, ali veoma efikasan način da se izbegne zaraza koronavirusom. Inače, opštinski štab za vanredne situacije nije donosio posebne mere, već će poštovati sve mere koje budu propisane na nivou cele države. Učenici srednjih škola i stari osnovci od 5. do 8. razreda preći će na online nastavu, dok će mlađi osnovci od 1. do 4. nastaviti da idu u školu, odlučeno je na današnjoj sednici kriznog štaba. Prema rečima doktora Branislava Tiodorovića, vrtići se ne zatvaraju jer za to nema ni potrebe ni opravdanja. Tiodorović je naveo da je krizni štab doneo odluku da školski raspust počne 21. decembra i da traje do 18. januara naredne godine. On je dodao da se fakultetima predlaže organizovanje online nastave, s tim što će pojedini, poput medicine ili prirodnih nauka, morati da organizuju vežbe uz poštovanje svih preventivnih mera. Šesnaest dana aktivizma protiv nasilja je svetska kampanja koja obeležava 1700 organizacija u preko 100 država sveta. Ova kampanja počinje 25. novembra Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama i završava se 10. decembra Međunarodnim danom ljudskih prava. 25. novembar proglašen je Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama na prvom sastanku feministkinja Latinske Amerike i Kariba održanom u Bogoti 1981. godine. Komisija za ravnopravnost polova i podršku porodici postoji od 2008. godine i stalno je radno telo Skupštine grada Čačka koje prati ostvarivanje i unapređenje položaja porodice, ravnopravnosti žena i muškaraca. U Čačku je po podacima Centra za socijalni rad koji nam je dostavljen od 1. januara 2020. godine do 31. oktobra 2020. godine centar je postupao u 281 slučaju za nasilje u porodici i partnerskim odnosima. Ova komisija postoji od 2008. godine. Na njenu inicijativu 2010. godine je formiran, odnosno izgrađen prihvatni centar za nezbrinuta lica i za žrtve nasilja, porodičnog nasilja, i od tada se nastavilo kontinuirano praćenje pojave nasilja nad ženama u našem gradu i nažalost mogu reći da je ono zaista i dalje prisutno, da je veliki broj intervencija kod žrtava nasilja u porodici i partnerskim odnosima. Šta još mogu da kažem, da ovom problemu treba govoriti, znači stalno treba govoriti, kako bi se pomoglo, kako bi se institucije angažovale i da što više učine na prevenciji, a potom i na zaštiti žena žrtava nasilja, ali i da se pomogne društvu da što osudi nasilnike koji vrše nasilje nad ženama, nad decom, čak i nad starijim ljudima, članovima porodice. Centar za socijalni rad u Čačku započeo je u ponedeljak 23. novembra podelu paketa najugroženijim građanima Čačka. Podela paketa će se vršiti svakog dana u prostorijama mesne zajednice Ključ do 4. decembra, a pravo na pomoć imaju korisnici novčane socijalne pomoći, privremene novčane pomoći i pojedinci i porodice koji se po proceni stručnog tima nalaze u izuzetno teškom materijalnom položaju. Biće podeljeno 650 prehrambenih paketa i 650 paketa sa sredstvima za higijenu, kao i 580 novogodišnjih paketića. Korisnici koji iz opravdanih razloga budu sprečeni da preuzmu pakete u navedenom periodu, moći će da ih preuzmu nakon 7. decembra u prostorijama Centra za socijalni rad. Grad Čačak je za ove namene opredelio oko 1,5 miliona dinara. Rukovodstva opštine Priboj i Čajetina ponovo su pokrenuli inicijativu o gradnji puta Pribojska banja preko Jabuke i Ljeskovca do Manastira Uvac i dalje do Zlatibora i Užica. Dogovoreno je i preduzimanje konkretnih poteza. Još 90-ih godina prošlog veka povodom otkrivanja i rekonstrukcije manastira Uvac urađena je trasa puta koja spaja padine Ljeskovca sa jedne i Zlatibora sa druge strane. Sada su predsjednici opština Priboj Lazar Rvović i Čajetine Milan Stamatović dogovorili nastavak aktivnosti na završetku ovog putnog pravca. Mi smo 2014. godine uradili projekat puta u dužini od 14 kilometara. U međuvremenu smo asfaltirali 7 km. Danas smo se sastali sa ljudima iz Čajetine, projektantima, gdje je osnovni zadatak da odredimo mjesto kuda bi najpogodnije bilo da most napravimo. Od graničnog prelaza Uvac u Priboju pa do Kokinog broda ima 30 km. Da bi se premostila reka Uvac, gradit će se most koji će biti i jedini most na ovoj deonici. Znači nemamo most u dužini 30 km, a ovo je negdje na sredini. I samim tim dobija na značaju ovaj most ovdje. Razmišlja se i o proširenju puta od Čajetine prema Jablanici do takozvanog Đurovića groblja u dužini od 10 kilometara. Taj put bi bio širine otprilike regionalnog puta, 5,5 metara, dosta težak, dosta je jer su veliki padovi, veliki usponi, ali kako je krenulo, izgleda da od toga ideja će zaživeti. Stručnjaci kažu da se za budući most već nametnulo tehnički prihvatljivo rešenje. Uradit će se savremena membrana, čelične pocinkovane konstrukcije sa što manje intervencija kako bi se sačuvala prelepa priroda. Projekat će pokazati šta je kako, odnosno prethodni elaborati geomehanika i hidraulika će odrediti gabarite samog mosta. On će biti širine koliko budemo projektni zadatko odredili, trebalo bi, što kažu, spremiti za budući put koji može da preraste i u neki regionalni put. Budući putni pravac će za oko 30 km skratiti razdeljeno od Priboja do Zlatibora, pa će tako Pribojcima biti bliži ne samo Zlatibor i Užice, već i Beograd, ali će i turistima približiti turističke destinacije ove dve opštine, u prvom redu srpske svetinje, manastiri Uvac i Dubrava. Nenad Bodlović je sa 10 godina nakon akcije Oluja izbegao sa porodicom u Srbiju i nastanio se u Ivanjici. Međutim, ni posle 25 godina nije uspeo da dobije državljanstvo Srbije. Ivanjička policija je do sada 3 puta odbijala da mu dodeli državljanstvo zbog navodnih pretnji po bezbednost Srbije, iako se protiv njega ne vodi nikakav krivični postupak. Zbog toga će uskoro morati da zatraži pomoć i van granica naše zemlje. Možda je razlog to zato što sam tetoviran ili zato što idem u teretanu, nebitno što izgledam ovako kako izgledam, ali mislim da to nije razlog da me neko odbije za državljanstvo posle 25 godina života u Srbiji. I to ne jednom. Odbijen je 3 puta i to uvek sa istim obrazloženjima. Pretnja je po bezbednost Srbije. Zvanično protiv njega se ne vodi nikakav krivični postupak, niti mu se sudi za terorizam. Jedan je od retkih u državi koji još uvek živi sa statusom izbeglice, zbog čega je limitiran u ostvarivanju osnovnih ljudskih prava. 15 ili 16 godina konstantno radim bez dana radnog staža. Zdravstvenu zaštitu čas imam, čas nemam. Na anemiji nemam zdravstvenu zaštitu, a u bolnici imam ili tako nešto. Znači sve je, ne mogu da otvorim običan žiroračun u banci, ne mogu da prevedem kola na sebe, ne mogu da putujem nigde. Uprkos tome, Nenad je sa majkom uspeo da se skući u Ivanjici, radeći uglavnom teške fizičke poslove, najčešće u ovdašnjim pilanama. Možda bi mu bilo lakše u Hrvatskoj, ali do nje ne može. Ima njihovo državljanstvo po osnovu rođenja u Dvoru na Uni, ali sa izbegličkom legitimacijom nema prelaska granice. Ja volim ovu zemlju, patriota sam, ali ovim konkretno jesam razočaran. Jer izbegla lica treba da imaju povlašćen status prilikom dobijanja prijema u državljanstvo Republike Srbije. Znači dovoljno je da kažem, da izrazim želju da hoću državljanstvo, popunim obrasce i treba da dobijem. A evo šta se meni događa. Totalno suprotno od toga. Do sada se žalio Upravnom i Ustavnom sudu, zaštitniku građana, predsjedniku Srbije, ali svi su jednoglasni da se reč ivanjičke policije ne poriče. Nenad je opasnost po bezbednost Srbije. Zbog toga mu ne preostaje ništa drugo nego da nakon 12 godina borbe u Srbiji presavije tabak i zatraži pravdu pred Međunarodnim sudom u Strasburu. Kako Nenad Bodlović ugrožava bezbednost Republike Srbije nismo uspeli da saznamo, iako smo odgovor na to pitanje zatražili od policijske uprave u Čačku. Javno-komunalno preduzeće Bioktoš i grad Užice nastavljaju ozelenjavanje javnih površina. Sadi se na nekoliko lokacija i to u užem centru grada. Slanuši, na lokaciji kod Erine kafane, ovdje Ljube Stojanovića da se trenutno nalazimo, u Nikole Pašića kod Zelene pijace i u Krčagovu biti posađene sadnice u drvoredima koje nedostaju. Iz objektivnih razloga su se stabla neka osušila u prethodnom periodu i tako da će danas biti zamenjeno 14 sadnica. Posadit ćemo 8 sadnica javora, jedan sitnolisni javor ili javor pajavac, posadit ćemo 4 kestena i 1 beli jasen. Tako da će ova stabla, em što će ulepšati naš grad u narednom periodu, također pomoći u poboljšanju kvaliteta vazduha, jer kao što sam rekao, svako stablo se računa. U narednom periodu odnosno praktično sljedeće godine, s obzirom da se ovo praktično završetak radova u ovoj godini ovog tipa posla, planiramo da sve lokalitete u gradu na kojima iz nekog razloga dođe do sušenja ili propadanja stabla zamenimo, da posadimo stabla od negovana sadnice kao što smo sada uradili, koje će sigurno doprinijeti boljem kvalitetu vazduha, kao što sam rekao, i lepoti našeg grada. 61-godišnji odžačar iz Čačka, Đura Bajčev, jedini je odžačar u Moravičkom okrugu. Kako kaže, posla ima najviše tokom grejne sezone, od septembra do kraja marta. Iako od ovog zanata može lepo da se živi, nema zainteresovanih da ga naslede. Prašina, evo vidite i ovdje nije prašina non stop, dim, ruke non stop, čađave, prljave non stop. Ima tu i neki malo povreda, bude posekotina, tako i to. Tako izgleda radni dan Đure Bajčeva od jutra do kasnih večernjih sati. Starim, ali kako kaže pouzdanim jugom, stiže u ceo Moravički okrug jer konkurencije uopšte nema. Jedina prednost u odnosu na raniji period je što se više ne penje na krovove, već najveći deo posla uradi sa zemlje, i to zahvaljujući izumima koje je sam konstruisao. Ja idem po krovima, ali jako malo, ne idem po krovima zato što sam ja malo usavršio, imam tako neke četke. To su različite, one se, to su sa navrtkom sve četke, pa po potrebi ja skidam, stavljam od veličine koja mi treba. Ovo je, recimo ovo je jedna manja koja ide prva, jer nikad ne znam unutra šta je, ne mogu odmah, ona ide prva unutra. Iako je za čišćenje odžaka najbolji letnji period, Đura tad odmara. Evo vidite sad po ulicama koliko ima drva. Ta drva su trebala u aprilu, maju, junu da bude spremljena. To su mokra drva, tu će se sad ložiti, evo vidiš šta će biti, ništa. To je sve od mokrih drva. Ona vodena para koja isparava i onda kad je veća temperatura, ona se pali. Ta čač, ta smola se pali. To je to. Da je Đura odžačar ne možete da zaključite po odelu jer ga nema. Na tržištu ne može da se kupi, a šnajderi ne znaju da ga sašiju. Pitao sam čak neke iz inostranstva, koji radi u inostranstvu, da mi donesu. Mnogi su obećavali i kamionđije, ali samo onaj moment dok pričamo i posle nema ništa od tog posla. Ne mogu da nabavim. U dosadašnjoj karijeri susretao se sa mnogo toga, ali najteže mu pada kada vidi da su u kotlovima lože guma, plastika, odeća ili obuća. Nada se da će za 3,5 godine, koliko mu je ostalo do penzije, najveći deo građanstva moći da pređe na gaz kao ekološki najprihvatljiviji energent. Gledate Glasnik na programu regionalne televizije LAV, sledi kraći blok reklama, a potom i vesti sporta. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6 mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Fudbaleri Borca danas su prekinuli seriju loših partija pobedivši Zemun sa 1:0. Međutim, ostali su bez trenera jer je Vladimir Stanisaljević podneo neopozivu ostavku. U Čačku je danas odigrana zaostala utakmica 14. kola Prve lige Srbije između Borca i Zemuna. Jedini pogodak na gradskom stadionu u Čačku postigao je Stefan Tešić u 11. minutu susreta. Filip Bajić je u 56. minutu mogao da duplira prednost domaćeg tima, ali nije iskoristio 11-terac. Ovo je prvi trijumf izabranika Vladimira Stanisaljevića nakon punih 5 odigranih kola. U tom periodu Borac je zabeležio 4 poraza i 1 remi. Nakon 16 odigranih kola Borac se nalazi na 8. mestu prvoligaške tabele sa 23 osvojena boda. U narednom kolu, poslednjem, koje će se odigrati u okviru jesenjeg dela šampionata, Borac će odigrati u nedelju protiv domaćeg Trajala u Kruševcu. Trener Borca Vladimir Stanisaljević podneo je neopozivu ostavku. Kako je rekao na konferenciji za štampu, posle 4 godine umorio se od finansijskih problema u kojima se nalazi klub, ali i loših sudskih odluka. Omašili smo opet veliki broj šansi. Ne mogu da kažem nedisciplina u završnici, ali verovatno neki manjak koncentracije, sigurno i kvaliteta u tim slučajima. Bitno je da smo prekinuli tu crnu seriju, imamo sad, okrećemo se već u narednoj utakmici, čestito sam, kažem, igračima već slačionici na pobedi. Ono što bi isto upoznao javnost, ja sam zvanično podneo ostavku, neopozivu, znači već pre ove utakmice, rekao sam vodeći još ovu utakmicu i sledeću sa Trajalom. Zaista sam se umorio od problema, već 4. godina, već 4 sezone, maltene pune, jača, već kako radim u teškoj situaciji finansijskoj i na mestu direktora, na mestu šefa stručnog štaba i ono što je činjenica da umorio sam se od igrača sumnjivog igračkog potencijala, od sudijskih odluka na štetu našeg tima, kažem već financija i jednostavno fer je Borac nisam ja, Borac institucija i Borac mora da ima konstantno jaku energiju da se izbori. Ja sam iskreno na minimumu s tom energijom. U četvrtak ujutru nas očekuje slab mraz i magla. Na planinama sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura od 8 do 12 stepeni u sunčanim predelima, a u maglovitim oblastima hladnije od 1 do 6 stepeni. Na Zlatiboru i Tari je sunčano i temperatura oko 11 stepeni. U četvrtak ujutru slab mraz i magla koje će se zadržati veći deo dana po kotlinama i dolinama reka. Moguće izdizanje magle u nisko oblačno sa sumaglicom. Na planinama sunčano je vrlo toplo za ovo doba godine pa ćemo imati takozvanu temperaturnu inverziju. To jest temperatura će rasti sa visinom umjesto da opada kako je običajeno. Vetar slab promenljivog pravca, pritisak iznad normale, minimalna temperatura od -4 do -1 stepen, a maksimalna od 8 do 12 stepeni u sunčanim predelima, a u maglovitim oblastima hladnije od 1 stepen do 6 stepeni na Zlatiboru i Tari, sunčano i oko 11 stepeni. U petak i subotu i dalje česta pojava magle koja se može izdići u nisko oblačno sa sumaglicom. U nedelju i početkom iduće sedmice oblačno je hladnije sa mogućom slabom kišom, a zatim i s usnežicom i snegom u nižim predelima zapadne, centralne i južne Srbije. Preglede najvažnijih vesti u Glasniku gledamo još jednom. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 časa preminulo 5 pacijenata. Na teritoriji Zlatiborskog okruga COVID-19 potvrđen kod 226 lica. Situacija sa pandemijom na području Požege je delimično pogoršana, ali i dalje stabilna, konstatovano na sednici štaba za vanredne situacije. U Čačku obeležen početak kampanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Javno komunalno preduzeće Bioktoš i grad Užice nastavljaju ozelenjavanje površina. U četvrtak ujutru slab mraz i magla, na planinama sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Maksimalna temperatura do 12 stepeni u sunčanim predelima, a u maglovitim oblastima do 6 stepeni. Toliko u večerašnjem Glasniku televizije LAV. Podsećamo da nas možete pratiti putem internet stranica tvlav.rs i infopres.rs. Hvala vam na pažnji i do gledanja.